Svakoga dana naš uspjeh i naša posebnost leže u sinergijski zaokruženom procesu proizvodnje. U više od 25 godina postigli smo savršeno zaokružen koncept proizvodnje vođen znanjem i kompetencijom, modernom tehnologijom, kvalitetom i održivim razvojem. Ponosni smo na poslovni model koji uspješno spaja diverzifikaciju i sinergijsku zaokruženost proizvodnih i poslovnih procesa. Sa zadovoljstvom možemo reći da jedini u Europi primjenjujemo vlastiti koncept kruženja i ponovnog korištenja energije među različitim proizvodnjama. Takvo kruženje energije unutar sustava donosi višestruke sinergijske učinke kojima ostvarujemo troškovne prednosti. Proizvodni ciklus započinje ratarstvom na 5000 hektara poljoprivrednih površina. Ratarska proizvodnja orijentirana je potrebama naše stočarske proizvodnje i proizvodnje u bioplinskim postrojenjima. Suvremeni tehnološki pristup, najmodernija mehanizacija i oprema te primjena sustava precizne poljoprivrede našu ratarsku proizvodnju drže na visokoj razini. Uz vlastitu ratarsku proizvodnju vršimo i otkup kultura s 10.000 hektara, te raspolažemo sa 60.000 tona kapaciteta silosa i podnih skladišta u Semeljcima i Đurđevcu. Otkupljene žitarice i uljarice koristimo u vlastitoj proizvodnji i plasiramo na tržište u regiji. Stočnu hranu proizvodimo u tvornicama u Ivankovu i Đurđevcu s ukupnim kapacitetom od 200 tona hrane na dan. Obje su tvornice stočne hrane automatizirane i primjenjuju HACCP sustav kontrole kvalitete. Iznimno uspješan segment našeg poslovanja svakako je proizvodnja mlijeka na farmama u Ivankovu i Tomašancima. Sa 3000 muznih krava po lokaciji, to su najveće govedarske farme u Hrvatskoj i Europi, što nas ujedno čini najvećim proizvođačem prvoklasnog mlijeka. Osim govedarstvom, bavimo se i svinjogojstvom na farmama u Đurđevcu i Trnavi. Iskorak je napravljen pokretanjem vlastite proizvodnje odojaka za daljnji tov uz kvalitetan genetski materijal. Godišnji kapacitet je 45.000 tovljenika. Cilj nam je dio proizvedenih tovljenika prerađivati u vlastitoj mesnoj industriji, a dio plasirati kao živu stoku. Svi objekti u kojima uzgajamo svinje opremljeni su vrhunskom tehnološkom opremom za tekuću ishranu i sustavima ventilacije. Stočarsku proizvodnju zaokružujemo i nadograđujemo pogonom za preradu mesa, odnosno proizvodnjom trajnih i polutrajnih prerađenih proizvoda i svježeg mesa pod brendom Vero. Kao proizvođač prehrambenih proizvoda svjesni smo odgovornosti i naše uloge u društvu, pa je pravac razvoja usko i nedjeljivo vezan uz kvalitetu i sigurnost hrane. Certificirani smo prema međunarodnom IFS Food standardu, što potvrđuje da uz primjenu najmodernijih tehnologija prerade mesa, našim kupcima možemo ponuditi vrhunske proizvode iznimne kvalitete, u kojima se uživa, kako Vero slogan i kaže, do zadnjeg zalogaja. Izgradnjom prvog bioplinskog postrojenja u Hrvatskoj neposredno uz farmu u Ivankovu započeli smo održivo gospodarenje otpadom. Poučeni iskustvima zemalja zapadne Europe,
uporabom najsuvremenijih tehnoloških procesa uz prirodne i za okoliš neškodljive sirovine. Uposlili smo vlastiti know-how u realizaciji kapitalnih projekata ovog tipa za vlastite potrebe, ali i za potrebe svojih partnera. Uvidjevši da je proizvodnja električne energije iz biomase ekološki najprihvatljivije rješenje za zbrinjavanje viškova stajnjaka, izgradili smo bioplinska postrojenja i na ostalim govedarskim i svinjogojskim farmama. Svu proizvedenu električnu energiju distribuiramo u HEP-ovu mrežu. Organsku masu koja nastaje kao nusproizvod u nekoliko naših proizvodnji, kruti separat iz bioplinskih postrojenja, zelenu masu iz staklenika, pokrivku iz gljivarnika i ostali organski otpad, prerađujemo u humus, koji je osnovna sirovina za proizvodnju visokovrijednih organsko-mineralnih supstrata i poboljšivača tla. Sa substratima za cvijeće i vrt pod brendom Florasan prisutni smo na tržištu već 7 godina. S ciljem maksimiziranja energetske učinkovitosti, uz bioplinska postrojenja na svakoj lokaciji gradimo staklenike i gljivarnike. Staklenici zimi koriste viškove toplinske energije iz bioplinskih postrojenja za grijanje objekta, a za uzgoj gljive potrebna je nešto niža temperatura od onih ljetnih, pa se višak topline nastao u bioplinskim postrojenjima pomoću čilera pretvara u energiju hlađenja. Osim za hlađenje gljivarnika, koristi se i za hlađenje distributivnog centra i hladnjača. Staklenička proizvodnja rajčice i krastavca odvija se na tri lokacije, u Ivankovu, Tomašancima i Viškovcima, na površini od 30 hektara. Kako bismo pratili trendove i potrebe naših kupaca, te dodatno unaprijedili svoju proizvodnju, gradimo dodatna dva staklenika za proizvodnju salate i presadnica s najnovijom LED tehnologijom uzgoja. Suvremena proizvodnja povrća u zaštićenim prostorima podrazumijeva korištenje optimalnih uvjeta za rast i razvoj biljaka u cilju ostvarivanja maksimalnih prinosa i najviše kvalitete proizvoda. S ponosom možemo istaknuti primjenu najnovijih tehnoloških dostignuća poput korištenja ugljikovog dioksida nastalog kao nusproizvod rada kogeneracijskih uređaja za proizvodnju električne energije, sustava dehumidifikacije, odnosno izmjene zraka koji omogućuje kontrolu relativne vlažnosti uz značajne uštede toplinske energije do čak 40%, automatskog evidentiranja rada uposlenika i fitomonitoringa, te automatizacije sustava manipulacijom i konfekcioniranjem gotovih proizvoda po berbi. U cilju potpunog zaokruživanja proizvodnih procesa pokrenuli smo proizvodnju gljiva, čime u potpunosti iskorištavamo nus proizvode nekoliko djelatnosti. Glavna sirovina za proizvodnju gljiva je kompost. Pri proizvodnji komposta koriste se otpadni materijali poput stajskog i purećeg gnoja, slama i gips. Najsuvremenije postrojenje za kompostiranje izgrađeno u Viškovcima omogućuje sjedinjenje gnoja s ostalim sirovinama. Kapacitet kompostane je 40.000 tona i dostatan je za proizvodnju 10.000 tona gljiva godišnje. U proizvodnji gljiva oslobađaju se velike količine ugljikovog dioksida, koji je iznimno važan za proizvodnju u staklenicima, te će se zbog pozicije uz staklenike usmjeravati u njih. Osim u zaštićenim prostorima, povrće uzgajamo i na 37 hektara otvorene površine u Đurđevcu. U vlastitom voćnjaku u Đurđevcu na 85 hektara uzgajamo jabuku, a u plastenicima jagodu na 3 hektara.
distributivni centar Đurđevac, smješten je neposredno uz voćnjak. U njemu se nalaze 22 ULO i DCA komore. Linija za sortiranje i pakiranje jabuke kapaciteta 5 tona na sat, koja jabuku kalibrira po boji, težini i opsegu. Te linije za pakiranje jabuke u vreće i na podložak, što nam omogućuje pratiti potrebe naših kupaca te trendove tržišta. U izdvojenom pogonu proizvodi se 100% sok od jabuke koji se dobiva prešanjem voćne mase. Tijekom sezone u Đurđevcu vršimo otkup različitog voća i povrća, a sve to kako bismo maksimalno iskoristili svoje kapacitete i svojim kupcima ponudili što veći izbor. Distributivni centar u Viškovcima opremljen je najmodernijim linijama za sortiranje i konfekcioniranje grapolo rajčice i krastavca, te linijom za pakiranje koktel rajčice, šeri rajčice, gljive, jagode i ostalog bobičastog voća. Linija za sortiranje grapolo rajčice automatskom je stazom izravno povezana sa staklenikom, što osigurava najkraći mogući rok optimalnog skladištenja i brze isporuke svježe ubranog povrća. Povrće i voće na tržište plasiramo pod brendom Vego. Uz slogan Biraj svježe, odaberi Hrvatsko. Godišnje se plasira preko 30.000 tona svježeg povrća i voća. Najveći domaći i inozemni trgovački lanci, te postali naši partneri s kojima rastemo iz godine u godinu, čime smo dobili priliku plasirati svoje proizvode u 14 europskih zemalja. Dugogodišnje intenzivno ulaganje u proizvodnje i tehnologiju pratilo je i ulaganje u vlastiti vozni park kojim osiguravamo pravovremenu i kvalitetnu distribuciju naših proizvoda. Kontinuiranim razvojem povećavao se i broj zaposlenih, te smo tijekom 25 godina došli do preko 1100 zaposlenika koji čine najveću vrijednost Osatina grupe. Svoju viziju i ciljeve ostvarujemo postupno i dosljedno, gradeći sigurnu i prosperitetnu tvrtku budućnosti. Mi smo Osatina grupa.